što ima. Luka vam radi iza leđa. Jedva čeka da ti smjesti. To ne znamo. Svatite, ti je čitav život bio laž. Sve se sazna prije ili kasnije kad ćeš to naučiti. Prosti, nisi zaslužila. Volim te i sada više ništa ne stoji na putu. Ako želimo odgovore, ovo moramo izgurati do kraja. Što se dogodilo? Ali nije dobro. Moram hitno na operaciju, nije dobro. Drugo ime ljubavi. Od ponedjeljka do petka u 20.15 na Novoj TV.